Realno da, gradonačelnik ima pravo kontrolirati što će biti u javnom prostoru, ali isto tako smatram da javni prostor je dio koji pripada i onima koji slušaju Turbo Folk i oni su dio zajednice koja plaća porez. Mm -hmm. Tako da, izopćiti nekoga danas na taj način znači sutra izopćiti nekog drugog. Nekog ko sluša rock'n'roll, nekog ko sluša tehno, nekog ko sluša hip-hop, pa je malo mm -hmm. isto kontroverzan. E, Turbo Folk mislim da u ovoj prostoriji niko ne sluša. Koliko znam, pa i da sluša. Pa i da sluša, nebitno. Kaže, ne, ne polazimo s pozicije fanova, polazimo da. sa pozicije racionalnog bića koje smatra da nije u redu izopćivati jednu kulturu koja to je. Mm. Što mi god mislili, to je kultura, subkultura unutar da. nekakvog društva, nekakve glazbene scene.